Ono čante, evo i ti si danas došao ovdje, problemi su veliki, ljudi su se okupili protiv su nekih planiranih investicija, odnosno podizanja naftnog terminala, problem je sa brodogradilištima pjeskarenjem i sa spremanjem ugljena na otvoreno. Evo, ovdje gdje smo došli i ovo što promatramo, to je jedna obična ljudska sramota. Ovo je nešto što normalno društvo, normalna država, normalni ljudi ne bi nikako dozvoljavali. Gdje god pogledaš, gdje god takneš u ovom akvatoriju, to je sve šporkica, to je sve ljudski nemar i to je, u krajnjem slučaju, to je protiv našega zdravlja. Došao sam pomoć, došao sam dati ruku iz razloga što živim tu 100 metara dalje od ovoga dijela i bojim se za svoju dicu, bojim se za svoje zdravlje, bojim se za zdravlje sve ove mladosti i u Vranjicu i okolo i ne mogu shvatiti, jednostavno ne mogu shvatiti da ljudi birani na političke funkcije, da ih toliko nije briga, toliko ih nije stalo, toliko su zadovoljni svojim interesom da ovo za njih predstavlja samo jedan dodatni problem računajući kako će proći. Ali očito se svijest budi. I ovo neka bude početak blokiranja svega i svačega dok jednostavno ne počnemo raditi svoj posao. Jer šta će nama izabrana vlast, šta će nama gradonačelnik, šta će nam župani, šta će nam išta ako oni rade samo na svoju dobrobit ili neke interese koji za ovaj narod nisu uopće bitni. Evo, okupilo se dosta svita, prometni, odnosno plovni pravac je blokiran, bit će tako neko vrijeme. Koliko cijeniš da će ovaj apel uroditi plodom? Sve ima svoj prvi korak, sve ima početak. Ako se nastavi sa blokiranjem dalje, ako budemo uporni, ako zaista pokažemo pravo lice, onda se od nešto od toga mora i realizirati. Jer staviti ovdje naftni terminal, to je sulud, to je ludost, ja ne znam kome je palo uopće na pamet. Ok, to su sve resursi, gospodarstvi koji trebaju, ali to se zna mjesto, zna se gdje najmanje smeta, ali ovdje na ovom bogom danu, kvalitetno, lipo mjesto, instalirati takvu šporkicu, to okay, ne ide. Hvala lijepo.